ulaze kao što sam rekao za odmrta vozila. Na jednoj strani ulazi din. Izvolite vi, evo, vidite gdje sam. Ovo je važno za hrvatsku vojsku i za hrvatsko gospodarstvo. Ovo su znanja koja se teško stječu, lako gube i drago mi da su novi vlasnici tu, da ulažu i da proizvodnja traje. Evo, znamo da će Đuro Đaković modernizirati vozila Bradley. Jeste li o tome razgovarali na sastanku? Znamo da ste zagovarali nabavu. Nisam zagovarao, nego sam utjerivao tu, nažalost, gruba riječ. Na kraju, kad je taj američki poklon prihvaćen, to je dar, još i radi hrvatska tvrtka, po svemu sudeći. Što znači po svemu sudeći? Nije sigurno? To znači da u tome više ja ne sudjelujem. Dakle, nisam izvršna vlast. Ali sad ne mogu shvatiti šta nam se događalo, da mi je trebalo toliko vremena da se odlučimo da prihvatimo nešto što nam se samo nudi. Da, sad taj postupak ide sve to. Ali dobro, sad kad ste vidjeli prezentaciju, pretpostavljam da su vam predstavili i program restrukturiranja i planove, kakav je vaš dojam? U Đuri Đakoviću su svi umjerili da oni mogu raditi, modernizirati Bradley, naravno moraju se kadrovski osnažiti i financijski i u svakom drugom pogledu. Nije to jedina stvar koju oni rade, oni rade druge stvari, rade za hrvatsku vojsku, rade za tržište, rade vagone, dakle, opstaće ako budu zarađivali više nego što troše. Vrlo jedna stvar. Što kaže češki, budući češki vlasnik? Pa to isto. Evo, mnoge su vlade do sada spašavale Đuru Đakovića, pa i vaša, neuspješno. Mislite li danas, nakon ovog kraćeg sastanka, jeste li stekli dojam da će ovaj puta to biti uspješno i da će ova tvrtka biti spašena i da će tome pomoći i ovaj posao s Bradleyjem? Pa odmoći neće ako ga dobro ugovore. Dakle, moraju dobro ugovoriti posao jer ljudi su puno radili, mnogi ljudi, i propali. Najgore je kad puno radiš i propadneš jer si premalo zaradio, a previše potrošio. To vrijedi i za sve ove poslove, ali to je stvar menadžmenta. Dakle, oni moraju znati što rade, moraju poznavati procese, koji su im troškovi radne snage, koga imaju ovdje. Jesu li to ljudi koji su sposobni napraviti posao? Naime, oni jesu sposobni napraviti posao, to je sigurno. Oni neka znanja nisu nikada izgubili. Oni su propadali samo zbog lijenosti, koruptivnosti, političkog menadžmenta. Treba li onda netko odgovarati za to? Naravno da treba.